Jednom ću ti napisati pjesmu. Pravo, iskreno, bez čežnje i patetike, bez niskih strasti i skrivenih namjera. Zahvalit ću ti što si bila uz mene kada ni sam nisam bio. Neću spominjati ni ljubav, ni suze, ni patnju. Neću spominjati ni prošlost, ni budućnost. Neću spominjati ništa, samo ću ti zahvaliti. Zahvalit ću ti što si oko u dolini slijepih, što si titraj nade u dolini gluhih, što si nešto u ovom suludom moru ničega. Zahvalit ću ti kao što se most zahvaljuje rijeci zbog koje postoji. Zahvalit ću ti kao što se nebo zahvaljuje ptici, sanjar zvijezdama, vojnik prvim danima mira. Zahvalit ću ti zato što vidiš ono što nitko ne vidi, zato što osjećaš ono što nitko ne osjeća. Zahvalit ću ti što si uz mene i kada odem, što me ljubiš i kada me druge ljube, što si moja i kada nisi, što ćeš biti sa mnom i kada me ne bude. Zahvalit ću ti što razumiješ sve moje tuge i radosti, što praštaš, daješ, poštuješ i voliš, što si mi prišla na način na koji nitko drugi nije, što me nisi ostavila ni kada sam sam sebe ostavio, što me uvijek nađeš kada me svi zaborave. Zahvalit ću ti što mi vraćaš vjeru u ovaj svijet u kome tako često nema ničega. Zahvalio bih ti i sada, ali je prerano. Možda se razočaramo i napustimo jedno drugo. Kome da ide onda ova pjesma? Šta ćemo s njom? Nama tada neće trebati, a druge je i onako briga. Bolje je da zašutimo i da se volimo nego da pričamo na glas o ljubavi. Bolje da vjerujemo nego da pričamo o vjeri. Bolje da živimo nego da pričamo priče o životu. Ne znam još koliko ćemo trajati. Mjesec, godinu ili zaovijek. Ali znam da i dan danas posle svega pristupam svakom našem susretu sa istim onim uzbuđenjem kao da je prvi i posljednji. Jednom ću ti napisati pjesmu. Pravo, iskrenu. A ti ćeš znati da uvijek imaš gdje da odeš i gdje da se vratiš. Tko zna, možda je i ovo ta nenapisana pjesma u kojoj sve vrijeme pokušavam da ti kažem koliko te volim.